Glazba u videoigrama ima razne funkcije, uvodi nas u virtualni svijet, izaziva emocije u nama i hajpa nas. Ponekad developeri kupe prava na neku već postojeću glazbu, te samo ubace u igru, što nije uvijek loše. Na primjer u GTA serijalu je to odlično iskorišteno, dok ste u svom autu možete listati radio postaje s raznom glazbom kao i u pravom životu. No, ipak mislim da treba cijeniti trud skladatelja koji za videoigre stvaraju originalnu glazbu. Stoga, lijep pozdrav svima, i ja sam Paklara, a ovo je Top 8 igri s originalnim soundtrackom. Na 8. mjestu je Super Mario. Službeni naziv je Ground Team. Skladatelj Koji Kondo kaže da je ta melodija bila najteža za napraviti. Skladao bi jedan dio koji bi onda developeri ubacili u igru. Ako melodija ne bi pratila tempo igre, radio bi je ponovo i tako sve dok nije bila savršena. Iako je melodija bila samo jedna od 6 u originalnoj igri, ubrzo je postala tematska pjesma Super Mario serijala i kao takva je preuređivana više puta u ostalim nastavcima. Na 7. mjestu je Halo. Martin O'Donnell je u početku bio zabrinut oko projekta. Kaže da je pristupio skladanju sa strahom i strepnjom, no na kraju je sve dobro završilo. Bungiev direktor kinematografije mu je rekao da bi glazba trebala dati osjećaj važnosti, težine i nečeg drevnog. Glavna je skladba napisana i snimljena u 3 dana. Ikonična melodija je pomoću interneta ponovo ušla u trend, postavši meme. Na 6. mjestu Fallout. Inon Zur je odabran kao skladatelj Falloutovog soundtracka, jer je mogao stvoriti ambijent za postepeno propadanje i slabljenje društva, po kojemu je serijal poznat. Namjerno je uveo pomalo starinski zvuk i ubacio dramatične orkestralne elemente kad je to bilo potrebno. Kaže da je cijeli proces kompozicije trajao 6 mjeseci. Na 5. mjestu GTA. Ovaj ikonični intro će u svakome izazvati nostalgiju. Michael Hunter je škotski skladatelj odgovoran za nastavak glavnih melodija dvije GTA igre, GTA San Andreas i GTA 4. Na 4. mjestu je Minecraft. Posebnost glazbe u Minecraftu je to što nema zadani trenutak kada će se pojaviti u igri. Pojavi se nakon nekog vremena u slučajno odabranom trenutku, što je u skladu sa Minecraftovim gameplayom, u kojem nema preodređenih zadataka, već igrač sam odlučuje što će i kako će. Dakle, glazba prati slobodu gameplaya. Trenutak kada napokon počne svirati u pozadini može u igraču stvoriti gotovo magičnu memoriju.
I sam skladatelj Daniel Rosenfield hvali developere za takvo uvrštenje glazbe u igri. Poznatiji kao C418, on je mladi njemački skladatelj. Glazbu za Minecraft je skladao u suradnji s Markusom Perssonom, kreatorom Minecrafta. Na trećem mjestu Elder Scrolls. Jeremy Soule je skladatelj soundtrackova za Elder Scrolls igre, točnije za Morrowind, Oblivion, Skyrim i Elder Scrolls Online. Skladba je potpuno orkestrirana originalna partitura, a otpjevana je na takozvanom jeziku zmajeva. Na drugom je mjestu Dark Souls. Glazbu ovog serijala skladao je Motoi Sakuraba. No, sumnjam da ćete imati priliku uživati u njegovom remek dijelu, obzirom na to da ćete biti zauzeti neprestanim umiranjem. No, koliko god brutalno neoprostiva bila ova igra, malom promjenom u tonu glazbe i ona vas može rasplakati. Baš ti hvala, Gwyn. Na prvom je mjestu Doom. Ne postoji igra koja je implementirala glazbu na ovakav način. Čak je napravljen dokumentarac o tome koliko je složena. Umjesto da je glazba samo ubačena u igru u trenutku kada se događa nešto bitno, što doslovno vidimo u svakoj igri danas, developeri su je kodirali na način da prati vaš gameplay. Ona slijedi vašu kretnju. Drugačije je s obzirom na to protiv kojeg neprijatelja se borite, na koji način se borite, koje oružje koristite, na kojem mjestu se nalazite i tako dalje. No, ne samo da je najbolje uvrštena glazba u igri, već je jedna i od najoriginalnijih. Naime, većina visokobudžetnih igara danas ima orkestralne soundtrackove. No, Mick Gordon, skladatelj soundtracka za Doom, se poslužio melodijama iz originalnih Doom igara i modernizirao ih pretvoreći ih u akcijski miks metala i elektroničke glazbe. Nema šale čak ni s glavnim menijom. Kad uključite igru, dočeka vas ovo. Nadam se da ste uživali u glazbi i vidimo se ponovo na Level 8 kanalu za točno tjedan dana.